Je, 100%, samo što nije ušla ona, nažalost, ali kažem, idemo dalje. Za mene ovo, ja sam ostvario san djetinjstva, sanjao sam cijeli život o tome, bio sam kao navijač isto na utakmicama, uvijek sam sanjao biti na terenu sa ekipom i mogu se samo zahvaliti, ne mogu vam opisati, ne znam di mi je glava danas, poslije utakmice sretan sam što smo uzeli 3 boda, u utorak imamo tu bitnu utakmicu gdje moramo uzeti 3 boda, ali treme nije bilo. Na početku, možda u vrijeme zagrijavanja, ali sada sam presretan i ne mogu vam opisati šta osjećam. Skroz sam van sebe.